Visina planiranih sredstava za financiranje javnih rashoda Primorsko-goranske županije za 2020. godinu u početnim je proračunom iznosila 1.320.000.000 kuna, a prvim rebalansom u lipnju povećana je za 3,3 milijuna. Zbog povećanja prihoda u tekućoj godini i prenesenog viška proračunskih korisnika, drugim rebalansom proračun je povećan za još 27 milijuna kuna. Proračunskim korisnicima na raspolaganju će tako biti skoro 24 milijuna. Htjelo se prvo pomoći zdravstvenim ustanovama zbog cijele ove krize i znamo da je to sada prioritet ne samo nas nego i cijele države. Druga stvar, htjelo se ubrzati pojedini kapitalni projekti, prije svega u školstvu. Vidjet ćemo o kojim se kapitalnim projektima radi. Htjela se osigurati dodatna sredstva za gospodarstvo, osigurati dodatna sredstva za sustav gospodarenja otpadom u PGŽ-u. Drugi rebalans proračuna posebno je važan za zdravstveni sustav i obrazovanje. Županija je sa 7,5 milijuna kuna dodatno pomogla zdravstvene ustanove, od čega je 3 milijuna namijenjeno za sufinanciranje posljedica krize uzrokovane koronavirusom. 2,9 milijuna kuna je osigurano za nabavku opreme i uređenje prostora zdravstvenih ustanova. Znači, od tih 2,9 milijuna kuna, 2 milijuna kuna se odnosi na nabavku mamografa, 400 tisuća kuna nabavka opreme za talasoterapiju Crikvenica, pola milijuna kuna za uređenje prostora u Opatiji. 600 tisuća kuna je osigurano za nastavni zavod i za javno zdravstvo, za provođenje protuepidemijskih mjera. 400 tisuća kuna je osigurano za zavod za hitnu medicinu. Ovdje sam naveo i 750 tisuća kuna za KBC Rijeku, koja nije naša zdravstvena ustanova, u smislu da je županija osnivač. Na našem je prostoru, naši ljudi se tamo liječe i županija uvijek kad ima prostora nastoji pomoći i KBC-u. Tih 750 tisuća namijenjeno je uređenju onkološke ambulante i postavljanju lifta na odjelu fizijatrije na sušačkom lokalitetu. Sredstva će se dodijeliti i školstvu kako bi se, između ostalog, čim prije završili kapitalni projekti dogradnje osnovnih škola Jelenje Dražice i škole u Matuljima. Mi smo predvidjeli 150 tisuća kuna za pokretanje logopedskog centra koji bi trebao početi sa radom u listopadu. Rektorica sveučilišta čeka, između ostalog, i izglasavanje ovog današnjeg rebalansa da potpišemo sporazum. Ja vas svi zajedno molim ovom prilikom da doista budete odgovorni vijećnici i zbilja da pomognete u ovom slučaju obrazovanju i zdravstvu, jer obrazovanje ima 12 milijuna 800 tisuća kuna više. Ovim će se rebalansom osigurati dodatnih 900 tisuća kuna za pomoć gospodarstvu uslijed krize uzrokovane pandemijom, te dodatnih 2 milijuna kuna za razvoj sustava gospodarenja otpadom. Milijun Eko Plusu i milijun Delničkom komunalcu. Oporbeni HDZ-ovi vijećnici zbog COVID situacije su podržali rebalans, no u raspravi su ukazivali na nepravilnosti u poslovanju Eko Plusa, što je u njihovom fokusu već duže vrijeme. Godinu i po dana se plin spaljuje na baklju, spaljuje se novac, to odlazi u zrak, a da naravno centar od toga nema niti kune koristi. I sada se traži još dodatnih milijun kuna, jer se na to plinsko polje odlagalo nekih 7 do 10 tisuća bala, pa sad treba ugrađivati nove cijene i tako dalje, da bi se plin i dalje spaljivao na baklju. Zbog angažmana oko poslovanja centra Marišćina, župan je vijećniku Dinku Beakoviću ponudio mjesto u nadzornom odboru tog društva, što je Beaković odbio smatrajući da nije dovoljno stručan. Vijećnik Vice Sepak smatra da bi županijska sredstva jednim dijelom trebalo preraspodijeliti, odnosno usmjeriti negdje drugdje. Mislim da stalno imamo taj platak, Goranski centar, da je uvijek kod njih se nekako mi se desi loše nekako planiranje sredstava. Jer ne mogu oni sad reći u rebalans, sad nama treba novac za podmirenje troškova struje. Pa znao si na početku valjda da ti treba struja da pokreneš taj cijeli sustav. Iz akcije mladih bili su suzdržani prilikom izglasavanja rebalansa. Imali smo dvije ili tri koordinacije vezane za proračune, rebalanse proračuna, gdje se glumila da ipak dižemo nekakve demokratske standarde, sad smo ponovo od toga odustali, a sad dolazimo u poziciju da nas molite, nam fali ruku da podržavamo proračun i politiku župana koju ne možemo podržati. Na sjednici županijske skupštine župan Komadina izabran je za člana odbora za lokalne i regionalne samouprave Hrvatskog sabora, no 14 vijećnika bilo je suzdržano, a jedan protiv.